nakon dvogodišnje propagande u vezi korone koja je odjednom isklapila u dva dana imamo novog ovaj put vidljivog neprijatelja to je vladimir vladimirović putin to je rusija ja mislim da zapad trenutno jako voli putina pitate se zašto pa rat je uvijek bio savršena krinka za sve moguće kriminalne koruptivne i slične radnje bilo da se one održavaju tijekom rata ili da su možda netom završile, pa je sad rat odlična krinka da više niko ne priča o onom što se dogodilo, ajmo reći na primjer, unazad zadnje dvije godine. Zapad jako voli Putina, jer on je danas fokus, a ne ubijanje ljudskih sloboda, a ne ubijanje ljudskih prava. Nikako ne prisile, ucijene, gubitak poslova, zaključavanja i slično. To više nije tema. To je bilo učinjeno za naše dobro, naravno. Moramo im vjerovati jer tako su rekli i mediji zapad jako voli putina jer zapad trenutno ne mora pričati iz nekog razloga pitajte se zašto o kini koja vjerojatno gotovo samo što nije preuzela tajvan zapad jako voli putina jer nitko ne priča o prekršenom nirbe nirbeškom kodu inače kodu nakon zbog kojeg je nekolicina odgovornih visila nakon drugog svjetskog rata, a taj kod jednostavno govori kako niti jedna osoba bez svoje potpune privole i informiranosti ne smije biti podvrgnuta bilo kakvim sredstvima ili medicinskim procedurama. Nitko ne priča o tome danas. Zapad jako voli Putina jer nitko ne priča toliko o inflaciji koja je nastala upravo zbog te krize u protekle dvije godine, Nitko ne priča o tome kako je primjerica deset najbogatijih ljudi udvostručilo svoje bogatstvo, koje je ovako i onako već bilo obskurno, dok je 99% čovječanstva na nekim nižim prihodovnim stranama nego što je to bilo prije 2020. godine. 160 milijuna je neka službena cifra, vjerojatno odokativna, koliko je upisanih u siromašne nakon, odnosno slijedom ove krize, dakle prije modernog Hitlera. Nitko ne priča o tome. Jasno je da niko ne priča o tome, jer imamo modernog Hitlera. Taj Hitler je to što je iz razloga što je napao, presedanski dakle, suverenu državu. Suverenu demokratsku državu, kako kažu, bez ikakvog razloga. Ovaj put doista ne mislim ulaziti preduboko makar u razloge, već samo u brutalno, doista brutalno, licemjerje tog istog zapada. Hoćete razlog zašto je to toliko brutalno licemjerje? Imam popis Libanon 1958 Kambodža 1967. Vijetnam 1965. Grenada 1983. Libija prvi put 1986. Panama 1989. Irak 1990. Somalija 1992. Haiti 1994. Jugoslavija 1999. Afganistan 2001. Jemen 2002. prvi put. Irak 2003. drugi put. Pakistan 2004. Somalija drugi put 2007. Uganda 2011. Libija drugi put 2011. Sirija 2014. Inače, to su zemlje koje je isti taj predivni zapad, neokaljani zapad, iz svojih razloga, kao suverene države, napao ili mijenjao režim najčešće uz upravo vojnu intervenciju. Ovdje još nisu nabrane zemlje gdje nije bilo vojne intervencije, ali se dobro zna tko je režirao i izvršio razne pučeve, razne revolucije, koje bi imali za rezultat nove persone koje bi odgovarale tom divnom vrlom zapadu. Znate na koji način bi odgovarale? Tako što bi ta nova administracija primjerice bila upravo ona koja će skinut gače na apsolutno sve što taj zapad želi. A prvotno su pokrenuli akcije jer je došao ili neki vladar ili neki režim koji je rekao na to ne. I sad, da li je zapad u biti zbog toga još sretniji? Jer napokon, je i Rusija napravila nešto što oni čine unazad zadnjih sto godina. Inače, ove zemlje koje su nabrojane su tek od kraja drugog svjetskog rata. Neću ulaziti u to da od 2014. u Ukrajini traje konflikt između takozvanih separatista i ukrajinske vojske i ukrajinske nacističke jedinice u kojima je čak i Reuters pričao, možete naći taj članak, kako Ukrajina ima problem sa nacizmom. Dakle, nije potpuno profulana premisa kada, kada su Rusi rekli da žele riješiti naciste iz Ukrajine. Znam, jako nepopularna tema, jer svaki napad, uništavanje, destrukcija, smrt, kad je Zapad radio, je opravdana. Znate kako je opravdana? Kroz iste te zvučnike medija, koji nas sad truju trenutno demoniziranjem jednog naroda sa, sa nenormalno bogatom i dugom tradicijom, kulturom. Putin je Putin, ok, ne morate ga voljeti, ali zabranjivati sportašima da, na, da sudjeluju negdje. Izbacivati iz virtualnih igrica Rusiju ruske klubove, ruske igrače. Zabranjivati ruske mačke da sudjeluju u nekim natjecanjima zabrane letova zabrane ovog čak je i neutralna švicarska koja je neutralna iz razloga a taj razlog je bio jer su uvijek čuvali novce najvećih zlotvora ovog svijeta čak su i oni rekli ne njemu i sad vi razmislite da li to znači da je putin nešto kriv ili da li to znači da su licemjeri možda osjetili neku prijetnju u vezi toga neovisno o rezultatu dva bratska naroda dva susjedna naroda koji praktički dijele skoro 100% svoje povijesti, jer Ukrajina je nastala praktički dekretom Lenjina iz 1913. godine. Ukrajina je susjedna zemlja Rusiji. Da li sa ovog popisa koji sam vam rekao zemalja možete naći i jednu zemlju koja graniči primjerice sa Sjedinim američkim državama? da li jedna od tih zemalja koji su brutalno bile napadane bez ikakve pompe, bez zastavica, bez lajkova, bez humanitarnih akcija u vezi tog naroda? Ne, to je bilo opravdano. Opravdano kroz iste medije koji su nas trovali dvije godine i lagali u vezi cijele ove pandemije i cijele te situacije, ali sada, kada to napravi ajmo reći isto mada opet radi se o susjedu, a znamo da su tu prema onom gdje mi živimo, znamo da tu odnosi znaju biti napeti iz nekih povijesnih razloga i slično. Neću spominjat biolabove koji su navodno također prvotni cilj bili bombardiranja. Neću spominjat činjenicu da je već sad nekih 5-6 priča o nekim velikim junaštvima potpuno proglašen, odnosno dokazano su lažirane primjerice Zmijski otok, 13 vojnika koji su rekli ovima da se idu j, onda su poginuli časno, Zjelenski je rekao kako su to junaci kojima treba dati sve moguće počasti, da bi se odjednom pojavila istina kako su svi oni živi i kako su se predali. Da li to znači da nisu junaci jer su možda trebali poginit? Jer to je očito bila priča koja je hranila taj narativ. Imamo primjerice misicu Ukrajine, odnosno mis Ukrajine, koja je snimana s puškom. Svi mediji su prenijeli kako je i ona došla na prvu crtu. Ona je slikana bila na Airsoftu sa Airsoft puškom. Ja ne govorim da tamo nema ničega. Da pače, sigurno se svašta događa tamo. Ali ovako, opet jednoumno, nimalo kritičko osuđivanje i ne samo osuđivanje, nego demoniziranje cijelog jednog naroda je užas. Ako se pitate zašto Rusija nije reagirala 2014. kad je krenula ta kriza u Donbasu, odnosno Ukrajini, pa oni su se otprilike spremali na sve ono što se danas odvija u vidu ovih sankcija i sličnih mjera. Oni su spremni na to. Njih primjerice, onaj dio swift koji ih se izbaci iz Swift-a, oni su gotovi. Njih to nije gotovo ni taklo jer su napravili svoj sustav. Rusija trenutno ima svoj internet koji je potpuno nevezan za globalni internet. Rusija je dva dana prije nego što je krenila ova cijela strka i frka oko toga, je potpisala ugovor sa Kinom o prodaji žitarica, nafte, ulja i tako dalje. Rusija je u puno boljoj poziciji nego Europska unija, da ne kažem Hrvatska ili bilo koja zemlja u, okru, zemlja u okruženju, u vezi svih ovih sankcija koje će i onako već izmrcvaren, iznapadan, isplašen narod ovaj put i materijalno baciti još više na koljena. Samo jedna kratka informacija za kraj. EU i dalje kupuje plin od Rusije. Dakle, kao i u svakom većem konfliktu, i dalje sve taj divni zapad u biti financira i jednu i drugu stranu. Doduše, jednima daju oružje da idu u boj proti svoje, ako ništa, slavenske braće, a drugu, slaven, drugu stranu slavenske braće pune novcima kako bi oni mogli puniti šta god trebaju puniti u vidu neke opreme i slično kako bi mogli izvršiti šta god trebaju izvršiti. Razina licemjerja, razina idiotizma u vidu ovog kupovanja joda kao što je to nekad bilo sa WC papirom. U vidu mask, što je nekad bila maska, a sad je praktički ukrajinska zastava. Što je nekad bilo misli na druge, a sad je slava Ukrajini. Koliko propagande vam treba, dragi ljudi, da shvatite kolika je ovo sve skupa jedna velika, velika predstava, realna predstava, koja prave živote ugrožava i materijalno, i fizički, i svakojako. Čovjek koji se predstavlja kao naš premijer govori da će pomoć naciji s kojom praktički nema nikakve veze. Kakav si da možda malo pogledaš svoj narod? A joj da, zaboravio sam. Ti isključivo radiš za interese Brisela, koji vidimo koliko je častan danas. Puna su im usta slobode, a svoje, svoje građane unutar svojih granica su stavili u kaveze, uništili su im ekonomiju i ovim potezom, to je sankcijama, samo će produbiti taj problem. Za kraj jedan doslovno hint, 60% Hrvatska, odnosno Hrvatska koristi 60% ruskog plina. Hvala ljudi što ste pratili ovu epizodu, svakako se čitamo i gledamo i u budućnosti. Lijep pozdrav!